nama je drago istaknuti kako je Zagreb Auto Show za sve posjetitelje organiziran nakon dugih 8 godina i iznimno nam je drago što je ove godine Auto Show upravo powered by INA Class. Iz tih razloga i želje da se na što bolji i ljepši način predstavimo svim posjetiteljima sajma, INA je evo na 300 kvadratnih metara postavila stand, dakle jedinstveni stand u obliku replike jedne benzinske postaje. Kroz dakle, ovaj sajam želimo provući ne samo zabavan i edukativan sadržaj za sve posjetitelje, nego pružiti jednu lijepu humanitarnu notu i pomoći djeci bez roditeljske skrbi.